Advent, vreme na izčakuvanje. U današnjem evanđelju čuli smo kako Isus razgovara sa farizejima, pismoznancima i u tom razgovoru dođe do jednog dvoboja, da kažemo tako, mada mi ponekada kad slušamo te riječi onda imamo ispred oči naše neke diskusije ili svađe, onda mislimo kako ih je Isus dobro nadmudrio. Međutim, evo, Isus Krist nikad ne želi uvrijediti drugoga, nikad ne želi pokazati da je on u pravu, a da su farizeji u krivu. Nikad nema u sebi ove oholosti koje mi imamo puno puta kada razgovaramo s drugima, onda samo želimo njih uvrijediti. Želimo njima pokazati, nisi u pravu, nego ja sam u pravu. Nije tako. Evo, Isus ide puno dublje i uvijek ostavlja mjesta čovjeku. Uvijek, evo i na kraju vidimo da ostavi otvoren odgovor, zato da svaki čovjek sam traži odgovor. Da svaki čovjek sam može ili prihvatiti Božju riječ ili ne. I s druge strane pokazuje Isus Krist farizejima da imaju dva problema. A prvi je taj da nemaju vjere, da ne gledaju svoj život sa vjerom, nego da gledaju iz vlastite koristi. Jer vjera nam daje, braće i sestre, da vidimo u našem životu prisutnost Boga i kada nam se nešto sviđa, i kada nam se nešto dopada, i kada nam se nešto ne sviđa. Kada nam je lijepo i kada nam je manje lijepo. I kada dođe Ivan Krstitelj i dolaze mnoštva, i kada dolazi Sin čovječi, koji navješta obraćanje Božju ljubav. Evo, u svakom trenutku onaj koji ima vjeru vidi Boga. Evo, Bog je dosljedan, čini povijest spasenja koji nije samo, možemo reći, nisu samo neki događaji koji su nabacani ovako. I u našem životu sve što čini dosljedno. Nije naš život zbroj nekih slučajnosti. Nikako. Evo, ako je jučer Gospodin bio vjeran, ako je Gospodin jučer učinio nešto lijepo, ako smo jučer otvorili vrata milosrđa, ako si osjećao da te Gospodin ljubi, onda nemoj danas očajavati. Ako dođe jedna mala bolest, ako dođe jedna kušnja, ako dođe neka sumnja, ako dođe neka svađa. Evo, Gospodin ima autoritet i sve što radi u tvome životu radi sa jednim ciljem, a to je da te privuče k sebi. I to pismoznanci nisu razumjeli. Zato Isus Krist kaže, odakle je bilo Ivanovo krštenje? Da li od neba ili od ljudi? Ako je od neba, i on je navještao mene. Ivanovo krštenje je priprema za dolazak Isusa Krista. Onda zašto ne vjerujete u mene? Zašto ste zavisni? Zašto vas obuhvaća unutarnji nemir kad slušate moje riječi? Evo, to je prvi problem farizeja. A drugi problem je jako očit. A to jest da oni zapravo gledaju ono što misle ljudi. I kaže Božja riječ da su se bojili dati odgovor, jer kaže, ako kažemo da je Ivanovo krštenje od ljudi, onda se bojimo što će reći ljudi, kako će drugi reagirati. Evo, braće i sestre, nemojmo nikada živjeti misleći što će reći ljudi. Nemojmo nikada vjerovati ono što žele da vjeruju ljudi, što ljudi žele da mi vjerujemo. Nemojmo nikada, slijediti mase i živjeti u strahu od toga
što će reći drugi o nama. Evo, Isus Krist želi pomoći pismoznancima da budu autentični, evo, da uđu u dubinu problema, ne da evo samo budu površni, da žive u strahu od ljudi. Ne, evo, Gospodin želi stvarno da upoznaju njega, tko je on, odakle je stvarno njemu vlast, odakle dolazi Isusu Kristu vlast. Da li on ima vlast u njihovom životu ili je on samo jedan obični propovjednik? Evo i mi danas možemo se pitati da li Isus Krist ima stvarno vlast u mome životu ili ne. Ili je sve što vjerujem samo jedan običaj, nešto obično, nešto ovako. Evo, Isus Krist ima vlast. Isus Krist ima vlast, evo, da ti daje novi život. On nije samo čovjek, on je čovjek i Bog. On je onaj koji te stvarno ljubi. On je onaj koji dolazi s vlašću, a ova vlast temeljno se sastoji u njegovoj ljubavi. Jer ljubav je najveća vlast. Ljubav je ona koja ima snagu mijenjati naše srce. Evo, braćo i sestre, zahvalimo Gospodinu i danas stvarno uđemo u ovu njegovu riječ, uđemo u ovu svetu misu, evo, sa željom, Gospodine, vjerujem, pomozi moje nevjeri. Daj, evo, da mogu vidjeti tvoju prisutnost u mome životu i da se ne obazirem na ono što misle ljudi. Amen. Majko Božja,
Čitamo razmatranje Andreje Švarc iz knjige Blagotvorna riječ za svaki dan. O snazi naših želja. Takve želje su snažne. One proizvode u čovjeku energiju, zato jer su tako reći napunjene čežnjom. One djeluju na moju prošlost, jer me ispostavljaju mojoj tmini, kako bih lakše izašla na kraj sa svojim vidljivom stvarnošću. Već samim tim ispostavljanjem u meni nastaju određene promjene. U meni nastaje nova slika neke druge stvarnosti. Takva slika može mi biti od pomoći u poduzimanju vlastitih koraka prema tom cilju. Naslućujem kamo bih željela poći, a to mi pomaže kod prosuđivanja ide li određeni korak, određena radnja, određena odluka tome u prilog ili ne ide. Takva slika može mi biti od pomoći u poduzimanju vlastitih koraka prema tom cilju. Naslućujem kamo bih željela poći, a to mi pomaže kod prosuđivanja ide li određeni korak, određena radnja, određena odluka tome u prilog ili ne ide. Želje koje niču iz jedne dublje čežnje nose u sebi snagu. I možda je upravo zato u mnogim bajkama broj želja ograničen na 3, što znači da se želje moraju svesti na najbitnije, se ne smijem rasipavati sa željama, da ih trebam dovesti u red. Snagu želja koja leži u meni mogu s mjesta upropastiti ako se budem povodila za svojim spontanim potrebama, ne gledajući na situaciju u kojoj se nalazim i ako ne vidim što mi je zaista potrebno. A mogu tu snagu itekako dobro iskoristiti ukoliko ću prihvatiti tminu u sebi, ukoliko ću dozvoliti rast svojoj čežnji te svim srcem i strašću jasno imenovati svoje želje, te sukladno njima usmjeravati svoje korake, svoje djelovanje. Čitala Ena Abjanić. Advent. Vreme na iščekuvanje.